kriza postoji, problem postoji, što se treba dogoditi da ga se krene rješavati? Zajednički. Što se tiče njegovih stavova, ja ne znam koji su, nisam to čitao, pa ne znam. Ono što se tiče njegove politike vezi ruske agresije na Ukrajinu, tu se ne slažemo niti mi. Ali ja sam govorio o Bosni i Hercegovini. Prosto, sve je to povezano. Sve je to povezano. Ja ću se još jednom podsjetiti. Ako bi neko pružio ruku dijaloga, to je bilo Vlada, što se bilo ja, dakle, putili smo grobi se još prije, ne znam, 4 mjeseca. On je to ignorirao, ne znam, 3 mjeseca ignorirao dopis predsjednika Vlade da se nađemo u formi Vijeća za nacionalnu sigurnost na temi koja je, ne da je najvažnija globalno, ove godine, nego je najvažnija od kad se i on i ja bavim u vanjskoj politici. Praktički, čovjek to ignorira. Prema tome, vi ovo pitanje koje postavljate meni morate staviti u taj kontekst, morate se prisjetiti tih činjenica, morate reći, kad kažete, prvo je reagirao ministar Grlić Radman jučer, pa smo onda sad čuli i njegovu izjavu, pa evo sad molimo i vas da nešto kažete. Dakle, to je istina, vrlo je važno govoriti o istini. Što se tiče Bosne i Hercegovine, dakle, naš doprinos zaštiti Hrvata, prava Hrvata kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini je cijelo vrijeme visoki angažman, jasno tumačenje svim našim partnerima, aktivnost. Njegov pristup je pasivnost i vrijeđanje svih aktera koji nam mogu pomoći. Uključujući vrijeđanje bošnjačkog naroda i bošnjačkih političkih stranaka, bez kojih, u smislu dogovora koji je bio na korist Hrvatima u Bosni i Hercegovini, ni Kopehil ne bi mogao to zalaziti. Dakle, sve što je on napravio, hineći da pomaže Hrvatima da se zalaže u biti, je svojom politikom odvratio Bošnjake s kojima smo se trebali Hrvati u Bosni i Hercegovini prije svega nešto govoriti, a da je on svojim aktivnošću kao predsjednik koji je sada na mandatu 2,5 godine učinio da imamo nekog saveznika, neko možda bolje razumije problem Hrvata u Bosni i Hercegovini, spremno založiti nešto pomoć, meni to nije poznato.